mi kao mladi bračni par možemo učiniti promjenu u društvu. Vjerujemo da u ime obitelji projekt Domovina može osigurati bolju budućnost za naše obitelji. Glasovat ću za stranku U ime obitelji projekt Domovina iz razloga što obitelj stavljaju na prvo mjesto. Jer bez sigurne, čvrste i stabilne obitelji i zaštite majki nema ni stabilne Hrvatske. A osim toga, sva uporišta imaju u skladu sa kršćanskim vrijednostima, što svakako moramo podržati. Za U ime obitelji projekt Domovina glasat ću jer su jedini koji ne rade kompromis oko temeljnih ljudskih vrijednosti i zalažu se za zaštitu ljudskog života od začeća do prirodne smrti. Samohrana sam majka i gotovo cijeli radni vijek sam morala raditi nedjeljom. Glasovat ću za U ime obitelji jer će njihov program omogućiti da obitelj nedjeljom bude zajedno, a obitelj je temelj svega. Svoj glas na izborima daću U ime obitelji jer su u središte svojih zalaganja stavili obitelj koja je temelj svakog društva jer žele svoje sposobnosti i resurse ove naše predivne domovine iskoristiti za njen boljitak. Ja kao majka troje odrasle djece koji traže posao u svojoj vlastitoj zemlji glasovat ću za projekt Domovina U ime obitelji zato što oni njeguju prave kršćanske vrijednosti i žele da svi mladi ostanu u svojoj Hrvatskoj. Za vrijeme studija nisam mogao ni slutiti da će samo par godina od njegovog završetka jedan moj najbolji prijatelj biti u Njemačkoj, drugi u Austriji, a da treći neće raditi. Ja ne želim više takvu Hrvatsku. Ne želim ni Hrvatsku u kojoj oni koji rade 48 sati tjedno i zato dobiju 3000 kuna. Želim pružiti priliku novim, mladim ljudima i zato na sljedećim izborima zaokružujem broj 8 i dajem svoj glas U ime obitelji projekt Domovina.